Dobar dan. Ja sam travar Doki koji već se bavim 40 i više godina sa travarstvom. Liječim ljude po Evropi koji se sami jave kod mene preko preporuka. Ljudi koji boluju od šećera, dijabetisa u krvi, bez obzira na starost, dob, godina, mogu se izliječiti i to dajemo 100% garanciju za izliječenje u najkraćem roku što može tijelo da podnese, prihvati liječenje naše medicine. Ljudi koji već uzimaju, pacijenti uzimaju inzulin, u toku mjesec dana prve doze prestaće da uzimaju inzulin i idu dalje na liječenje samo našim lijekovima. Znači, ozdrave i nema više potrebe za šećernu bolest da bi uzimali nikakve tablete, nego ozdrave. Šećer je danas izliječiv, draga gospodo, i nadajte se u tome, pa zato nas i pozovite na našim stranicama, našim telefonima. Ja vam mogu odmah reći, telefon mi je 09 2 2 9 9 9 4 3 9, sjedište u Zagrebu, kancelarija u Hrvatskoj. Kad zovete Hrvatsku, zovete plus 385 i onda dobijete mene. S time da možete i poslati na mail poštu, reći ću vam na mail email doki.kos40monkey@gmail.com. Znači, sva vaša pisanja na tome možete poslati mišljenje i javljanje, bez obzira na koji jezik govorite, ja ću to prevesti pa ćemo se sporazumjeti. Mogu vam poslati i preko pošte, bez obzira u svijetu, gdje god se nalazite. Draga gospodo, inzulin je danas blokiran, stopiran. Nema više šećera čovjek da boli od toga ako se javite na ovu moju adresu. Lijepi pozdrav od travara, doviđenja.